Zbirke starih rukopisa, crkvene knjige, brevijari, molitvenici i crkveni misali, sve vrijedne liturgijske knjige, pažljivo se u stručnim rukama restauriraju i konzerviraju u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu na Odjelu zaštite i pohrane, kako bi se u što boljem stanju sačuvale za daljnje korištenje. Ovaj odjel otvorio nam je svoja vrata kako bismo poznali kako izgleda cijeli proces restauracije, konzervacije i uveza vrijedne kulturne i vjerske baštine. Priča zapravo počinje sa zaprimanjem knjige, rukopisa ili građe na kojoj će se raditi i recimo osobnom kartom, odnosno podacima o objektu koji smo dobili. Prije početka radova, naime, započinje se s pregledom građe gdje se ustanovljavaju oštećenja, vrste papire, ispituju se kakvoća materijala, vizualne observacije o poderotinama, zgužvanim dijelovima, nedostajućim dijelovima, što sežnije i što više opažanja nađemo, to je bogatija dokumentacija. Nakon toga imamo preporuku za fotografiranje gdje se najvažniji dijelovi, najveće oštećenja, cijela knjiga pod raznim uglovima snima kao vrlo važan dio konzervatorsko-restauratorskog procesa. Proces restauracije i konzervacije ovisi o oštećenjima, o starosti građe i o njezinoj vrijednosti. Restauracija ovog odjela obuhvaća građu na papiru, tiskanu, ručno rađenu, rukopise, knjige, inkunabule, grafike, crteže, akvarele i slične stvari. Najviše nam govori zatečeno stanje, dakle oštećenja diktiraju kako se nešto treba restaurirati. Novija građa, recimo, gdje je papir puno više kiseo zahvaljujući drvenjači koja u sebi ima lignina, znači taj papir je puno osjetljiviji pa ga treba, recimo, ispirati, radi se mokrim postupkom restauriranja, dok starija građa često bude i bolje očuvana i kvalitetnija jer se riječ o obilnim vlaknima, recimo laneni, pamučni ili papir od starih krpa, koji je izuzetno kvalitetan, pa time i bolje očuvan i manje, recimo, kiseo. Ali prolazimo ispitivanja i velim vizualnu procjenu zatečenog stanja. Pred nama je antifonar brevijar, rukopisno pisana građa koja je imala svrhu bogoslužja sa notnim zapisima. Riječ je o rukopisu višebojno zapisa sa prekrasnim inicijalima, sa crtovljem i notnim znakovima, koja je znatno oštećena, ranije je bila čak i sanirana sa papirnim trakama i podljepljivanjem. Ima raznih, evo čak na ovom mjestu se vidi i kukac, bilo i tragova insekata i tako. Nakon opisa i fotografije započinje se proces čišćenja kistovima, gumicama i dakle, ali bez vrlo lagan i ne dubinski u smislu da se previše intervenira u sam papir. Trenutno radim na rimskom misalu iz početka 18. stoljeća. Kao i sva građa koja dolazi na odjel zaštite i pohrane, i ona je detaljno dokumentirana, fotodokumentirana, nakon čega je odlučeno kakvim će se konzervatorsko-restauratorskim postupcima podvrgnuti. Budući da je ova knjiga u relativno dobrom stanju, dakle ona ima čvrsti uvez, nije ju potrebno razvezivati i kompletno restaurirati, već će se ona konzervirati i na taj način sačuvati za buduće generacije. Kada su u pitanju veće oštećenja, neke knjige, radi se oblik iskorijenjen u japanskom papiru koji drži krajeve lista kako ne bi došlo do daljnjih oštećenja. Knjige se nastoje sačuvati u svom izvornom obliku. Kad se knjige restauriraju u bloku, one idu u eventualne popravke uveza i opremaju se sa zaštitnom kutijom. Provedena je prije toga neutralizacija, znači morali smo ukloniti tu kiselinu koja uzrokuje razgradnju papira. Nakon toga je pristupljeno restauraciji, odnosno sanaciji oštećenja na samom papiru, sanaciji poderotina, nedostajućih dijelova, ali i također na konsolidaciji papira kako bi mu se vratila
čvrstoće i fleksibilnost da bi bio primjeren za korištenje. Svaka građa se zaštitno i snimi. U digitalnom izdanju i mikrofilmom imali smo priliku vidjeti kako se restauriraju knjige koje pripadaju zbirci rukopisa i starih knjiga. Trenutno na odjelu se nalazi građa vjerskog sadržaja, liturgijska građa, što iz Fonda nacionalne i sveučilišne knjižnice, znači iz naše grafičke zbirke, zbirke muzikalija i audiomaterijala i zbirke rukopisa i starih knjiga. Uz to imamo, trenutno smo i završili radove na građi iz samostanske knjižnice Svetog Frane u Zadru, nadbiskupijskog sjemeništa u Zadru također, a dijelom je u postupku i građa iz manastira Krupa. Po završetku radova na pojedinoj knjizi, knjiga se konzervira i izrađuje se zaštitna ambalaža prema mjeri. Kulturno dobro je sva građa koja datira od 1850. Kroatika i rukopisi. S takvom građom se rukuje s posebnim oprezom. Poseban primjerak na restauriranju trenutno je jedan časoslov iz 17. stoljeća, pisan glagolicom na hrvatskom i latinskom jeziku. Posjeduje drevne korice i presvlaku od teleće kože s metalnim dekoracijama, među ostalim i raspeti krist. Drvo, koža, papir, sve je organsko podrijetlo. Iznutra, osobito na koricama, vidljivi su tragovi aktivnosti insekata. Ovaj vrijedni primjerak jedan je od samo 3 ili 4 posebnih zbirki rukopisa i starih knjiga kojim se pristupa s posebnom pozornošću.